Jedan od autora, od nas 21, osjećam se jako sretna i zadovoljna što se ipak nešto ovako desilo kao projekat u mom rodnom gradu. Jer prošlost nije bila tako sjajna da se ne bi razmišljali kako takav jedan projekt sad napraviti, pogotovo ova teška vremena. Međutim, smatram da ima još mnogo onih koji sve ovo podržavaju, koji čak i ne znaju za sve to, koji su sticajem okolnosti daleko, ali bi rado došli da su znali za cijeli ovaj događaj. E, kultura nešto što nas uvijek može sjedinjavati, a ne da pravimo razlike, ne da razmišljamo, jer mi smo svi ovdje živjeli, radili, studirali, svoju djecu rodili i mi se sami naravno ovdje rodili, tako da je jako teško i gadno kad čovjek na kraju razmišlja da li smije koristiti svoje pismo, da li smije govoriti nekim svojim jezikom koji je u krajnjoj liniji tu i naučio kao materinji jezik. Prema tome, mislim da je ovo nešto samo kao početak što bi trebalo dalje u kulturi nastaviti. No, kasnije sam uslovno rečeno sudbinski bila vezana za riječ, jer kad mi je bilo možda najteže pišući za novine, ja sam više zarađivala, odnosno osmislila život svoj i svoje porodice, nego profesionalno. Jer kad se nađete u bijelom svijetu, da ne pričamo o detaljima zbog čeg i zašto, onda je jako lijepo kad shvatite da ste ponijeli nešto iz svog rodnog grada i od svojih korijena, što može da vas prezentuje i tamo gdje ljudi i ne znaju da ste postojali dok nije došao i rat i sve ono što nas je na kraju krajeva evo ovako ponovo okupilo, da pokušamo zaboraviti ružno i da se sjetimo nečega lijepog.